U četvrtak 16. prosinca u katedrali Svetoga Vida u Rijeci svečanim liturgijskim slavljem obilježena je 21. godišnjica biskupskog ređenja riječkog nadbiskupa i metropolita monsignora Ivana Devčića i prva godišnjica službe riječkog nadbiskupa koadjutora monsignora Mate Uzinića. 16. prosinca 2000. godine nadbiskup Devčić preuzeo je službu prvog riječkog nadbiskupa. Nadbiskupom je postao nakon iznenadne smrti riječko-senjskog nadbiskupa Antuna Tamaruta, a u novoj službi očinskom brigom pratio ga je Tamarutov prethodnik monsignor Josip Pavlišić. Bio mi je kao duhovni otac i savjetnik, ohrabrivo me je i mnogim stvarima me je savjetovao. Uvijek kad sam nešto planirao, pa sam ga pitao da li, kako bi li to imalo smisla, kako, da li ne i tako dalje. Onda on uvijek rekao, evo ja ću malo se moliti i razmisliti, pa ću ti onda reći. Nikad nije rekao ti to moraš ovako, ti moraš onako, nego uvijek se tako onašao. Dakle, nije se nametao, ali je uvijek rado pomagao i pratio me i savjetom i molitvom prve godine. To je meni bilo jako važno, jer ja sam postao nadbiskupom, imenovan nadbiskupom, postnadbiskupom, a da nisam ni jedan dan bio ni kapelan, niti sam ni jedan dan bio župnik. Ipak nadbiskup Devčić pokrenuo je brojne pastoralne, socijalne, karitativne inicijative, o čemu je na završetku misnog slavlja govorio izvanredni profesor dr. Nikola Vranješ. Nadbiskup Devčić zahvalio je svima koji su ga sve godine njegove službe pratili i potaknuo na molitvu za nova redovnička i svećenička zvanja. Bilo jasno zahtjevni i normalno kao u svakoj službi teških trenutaka, ali je uglavnom sve to ipak bilo, možda kad povučem crtu ispod, bilo je to lijepih 21 godina s mnogo rada, mnogo kreativnosti, mnogo novih inicijativa, pothvata. Riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić čestitao je nadbiskupu Devčiću i zahvalio mu za dugogodišnji ustrajan angažman i sve dobro što je činio i učinio u riječkoj nadbiskupiji i metropoliji. O prvoj godini službe u riječkoj nadbiskupiji, u kojoj su monsignora Uzinića vjernici dobro prihvatili, je rekao. Pa još se snalazi. Složenije je, dolje je možda zbog rastegnutosti biskupije, otoka, teže doći do određenih mjesta, međutim ovdje su neki drugi izazovi i poslanje je doista tako drukčije. Moje geslo je od ljudi za ljude, ja to želim živjeti, a onda valjda to ljudi na svoj način i prepoznaju. Naravno, još ja nisam upoznao dovoljno njih, niti su oni imali priliku dovoljno upoznati mene, ali tu smo, godine su pred nama, ako Bog da i uz pomoć Božju, i jedni za druge, a zapravo svi za gospodina, možemo napraviti onda ono što nas gospodin poziva i šalje. Euharistiju je predvodio monsignor Devčić, a propovjedao monsignor Uzinić, koji je između ostaloga istaknuo nužnost da postanemo maleni na Kristov način. Ponizni, te da svoje poslanje ne pretvaramo u moraliziranje i lekcije ljudima o tome kakvi su i kakvi trebaju biti. Preduvjet za to je osobno obraćenje, jer u poniznosti ćemo razumjeti i prihvatiti Isusa i njegovu logiku da Krist spašava i da budemo strpljivi s Bogom, ali i samima sobom.